Pozdrav svima, ja sam Bojan, ovo je novi video o mom putovanju koji traje 500 dana i nema plan. Više o tome kako sam se na to sve odlučio imate u prethodnom videu, a sad vam želim samo reći 10 stvari, 10 najvažnijih stvari koje trebate napraviti prije odlaska na putovanje od godinu dana. Doduše, bit će malo više od 10 stvari. Prva i najvažnija stvar je zapravo odlučiti da to želite napraviti, vidjeti koliko ste novaca uštedjeli, odnosno koliko možete potrošiti, reći svojim roditeljima, to je najgora stvar, ostatku obitelji, na poslu šefu ili šefici dati otkaz. Sretan kolegovara, uživa. Ja ću isto uživa dok tebe ne bude, hvala ti. Naučiti sve svoje vještine, svoju novu kolegicu na poslu koja će vas zamijeniti na vašem radnom mjestu. Godinu dana kasnije, Bibica otišla na maturalac. Tvoje su bile koje? Jo, a ne znam izgovoriti još uvijek. Kak ne znaš? Alone dance. Isuse Bože. Mm-hmm. Pa to je klasik, to je čisti klasik. Znači, ovo nikad neće umret. Danas mi je zadnji dan! Malo sam tužan. Trebate kupiti kufer s kojim želite ići na putovanje, a meni su savjetovali da uzimam onaj veliki backpack koji nosite cijelo vrijeme na leđima sa sobom, ali sam na kraju skužio da to baš nije neka dobra ideja, zato jer taj backpack morate kao prvo uvijek imati na leđima, što je dosta teško, i kao drugo posebno ga čekirati u avionu jer zapravo prelazi limite one prtljage koje možete ponijeti besplatno. E, ali ako kupite onaj mali kofer koji stane gore kao cabin luggage, on je besplatan na svim avionskim relacijama i još na nekim avionskim kompanijama uz njega možete imati i ruksak. Pa onda ćete taj kofer negdje ostaviti u hostelu kad dođete, a ruksak nositi sa sobom i tako ušparati i na lovi, a i na svojim ramenima koji to moraju teško nositi. Uselite se prijateljima, uštedite na stanarini, a obogatite prijateljstvo. Kada ste obavili ove sve nekakve glavne pripreme, onda odlučite u koje zemlje želite prvo otići, odnosno koje želite vidjeti, odnosno pogledati gdje su akcije Ryanaira i na osnovu toga isplanirati svoje putovanje. Obzirom da sam ja krenuo početkom 10. mjeseca, nisam mogao odmah otići u Aziju koja mi zapravo bila prva želja i za vidjeti zbog monsuna i lošeg vremena, pa sam onda to prebacio na početak 12. mjeseca, a ova dva mjeseca ću iskoristiti za putovanja po Europi. Snimio sam jedan poseban video u kojem sam vam pokazao kako pola Europe i još pola svijeta možete proći za jako malo novca, pa možete na njega kliknuti i pogledati kako doći do jeftinih avionskih karata. Bilo bi super da možete biti fleksibilni s datumima, recimo avionske karte su uvijek skuplje oko vikenda, puno su jeftinije od utorka do četvrtka, i ako je sezona, znači ako je ljeto, onda će sigurno sve karte od Londona prema Europi, odnosno Sredozemlju, biti puno skuplje jer jako puno njihovih turista leti. Onda, obzirom da vam neće sva roba stati u vaš kufer, onda trebate baciti sva višak odjeće koje imate iz ormara i naravno cijepiti se. Ipak imate plan otprilike nekih zemalja u koje idete u sljedeće neko razdoblje da bavite cijepljenje u Hrvatskoj jer je jeftinije i pouzdanije nego da to radite negdje izvan. Obzirom da ja idem zapravo samo u Aziju koja je neko kritično područje, onda sam dobio samo cijepljenje za hepatitis A i trbušni tifus. I nemojte zaboraviti srediti zubara, pa da ste onda mirni godinu dana sa zubarom. Ili popravljati u London. Sigurno otići podignuti karticu Europskog zdravstvenog osiguranja. Ona je besplatna i vrijedi za sve hitne situacije koje vam se dogodi u zemljama Europske unije i Norveškoj i Švicarskoj. Ovisi koliko ste boležljivi i koliko ste oprezni, uzeti putno osiguranje. Možda ne sad baš za sve zemlje, ali za neke u koje idete, u kojima možda očekujete da će biti nekih problema, sigurno uzeti. Dali bi vam par dobrih savjeta, znači nemojte se voziti u Londonu metrom, ako je ikako moguće. Pišite ako može svaki dan, ako ne, ajde baš svaki drugi, ono, ja neću smarat, obećam. Ovisi o tome da li u Hrvatskoj ostavljate nekakvu tvrtku, čiji ste vlasnik, obrt, imate automobil, imate još neke druge administrativne stvari. Najbolje bi bilo dati punomoć za sve to nekom drugom kojem vjerujete, tako da u slučaju da se nešto bude dogodilo, možete onda možete neka osoba umjesto vas obaviti. Znači, punomoć za automobil, punomoć za kartice, za bankovne račune, za tvrtku, račune tvrtke ili što god drugo. I nemojte zaboraviti, znači u banci traži da vam kartice s kojima plaćate otključaju za određenje
određene zemlje u kojima idete u koje doba. To se inače može telefonom i mailom obaviti, ali recimo ako već imate u planu neke zemlje koje su izvan Europe u koje ćete ići, onda odmah tamo zatražite da vam otključuje pa da možete plaćati. Ako imate mobitel koji vam je na pretplatu, kao moj, a ta pretplata traje još sljedećih ne znam koliko godina, isto vidjeti što možete napraviti s tim. Recimo u ovom slučaju, dok budem putovao po zemljama Europe, ostavit ću si normalno svoj mobitel i karticu, obzirom da nema roaminga pa možete koristiti i internet i pozive i SMS, što znači da koristite jednako kao i da ste kupili drugu karticu. A kad odem u Aziju, mobitel mi neće trebati jer tamo je roaming preskup za korištenje. Na sam našao super foru, barem na mom ugovoru tako piše, da ga mogu pauzirati na 6 mjeseci i tako unutar godinu dana. Što ću i napraviti, pa kad se vratim natrag u Europu će mi na mobitel opet funkcionirati, a do tad ga neću morati plaćati. I za kraj, naravno, izraditi vize, sad ovisi u kojoj zemlje idete. Začudilo je mene kad sam gledao popise zemalja, u većini slučajeva hrvatski državljani mogu ući u bilo koju zemlju 30 dana bez vize, osim Tajlanda na mom putovanju, pa onda samo za te neke zemlje vizu izvadite odmah unaprijed, ono može vrijediti do pola godine, ovisi o pravilima, tako da ste mirni da vas niko ne može van izbaciti ili spriječiti na vašem putovanju. I to je zapravo to, to je taj popis malih stvari koje trebate napraviti prije svog putovanja, a za sve druge savjete o tome kako proći jeftino na putovanju i kako manje potrošiti novaca, više destinacija vidjeti, možete pratiti onda na mom blogu dalje, na Facebooku, Bojan nema plan, Instagramu ili ovdje na YouTubeu. Vidimo se u drugom videu, pokaj!